Filozofski fakultet Sveučilišta u Zagrebu predstavit će nam studentica Tamara Mitić i bivša studentica, a danas djelatnica fakulteta Nika Grgurinović. Pa evo, za početak, kolegice Mitić, možete i vi, što studirate na Filozofskom fakultetu? Studiram trokologiju i informacijske znanosti. Zapravo sam odabrala taj studij zbog te dvopredmetnosti, što mi na kraju omogućuje da imam dva zvanja nakon završenog fakulteta, a ne jedno. Također, turkologija mi je bila posebno zanimljiva zbog nekog uvida u novi svijet, novu kulturu, jednostavno proširiti znanja općenito o ljudima s kojima dijelimo prostor planete Zemlje. Također sam bila oduševljena kad sam došla zbog profesora. Svi su vrlo pristupačni, ljubazni, pomažu studentima da mogu lako obavljati svoje studentske obaveze. Često se maturanti prepadnu te dvopredmetnosti jer misle da će imati previše obaveza, da neće stizati voditi neki svoj privatan život, ali to svakako nije tako. Dvopredmetnost je vrlo dobro razrađena i tako konstruirana da studenti imaju vremena i za privatan život. I vi ste također završili dvopredmetni studij na Filozofskom fakultetu? Tako je, ja sam završila talijanski i indologiju. To su bila zapravo dva jezika i toga se isto često ljudi koji dolaze na naš fakultet malo imaju nekakav strah kako će dva jezika, pogotovo jedan koji je sasvim novi, ali to se, kao što je i kolegica spomenula, svakako može ako se dobro strukturira raspored i na fakultetu stvarno je ta dvopredmetnost, studentima se izlazi u susret i uopće nije nekakav bauk kao što bi to možda netko mislio. Mnoštvo je tih studijskih programa na Filozofskom fakultetu koji se sve mogu pogledati na vašim mrežnim stranicama, da ih sada ne nabrajamo. Mm-hmm. Ono što sam htio pitati, kako je mnoštvo programa, studijskih programa, tako je mnoštvo i studenata. Kako je sa ekipom? Naravno, nemoguće sve poznavati, ali ima, vjerujem i mnoštvo, znam da ima mnoštvo udruga, studijskih organizacija, biste li neke istaknuli, sudjelujete li same u nekima možda od tih? Dakle, fakultet broji otprilike 7000 studenata, što je mnogo, ali ono što pomaže u poznanstvima jeste činjenica da studenti mogu birati izborne kolegije sa drugih studijskih grupa, neovisno o tome što studiraju. Tako evo, ja na primjer sam slušala neke kolegije sa sociologije, povijesti i umjetnosti, samim time proširila svoje znanja, ali i svoja poznanstva, što je odlično jer jednostavno naše diplome su nekako posebne na tržištu rada, imamo puno mogućnosti pa već kroz studij možemo stječi neka korisna poznanstva. A što se tiče studentskih udruga i klubova, gotovo svaki odsjek ima svoj klub i zapravo vrlo super djeluju, objavljuju časopise, organiziraju konferencije, izložbe, odlaze na putovanja. Evo, na primjer, klub studenata turkologije je, mislim, prije 3 godine organizirao putovanje u Istanbul, tako da zaista su mogućnosti fenomenalne. Spomenuli ste putovanje, to su bila još ta neka stara normalna vremena za koje se nadamo da će se što prije i vratiti. Vjerujem da imate i mnoštvo Erasmus studenata na vašem fakultetu, a i vaši studenti sigurno idu u Europu. Tako je, da. Evo, ja moram reći da smo i ove godine imali isto velik broj dolaznih studenata, bez obzira na pandemiju, znači studenti sa drugih sveučilišta dolaze na naš fakultet i imamo i dobar broj prijava naših studenata odlaznih na druga sveučilišta. Imamo i nekakve bilateralne razmjene. Evo, ja mogu reći kao primjer, na studiju indologije postoji, znači, ugovor sa indijskim veleposlanstvom gdje oni svake godine stipendiraju studente na odlazak 1,5 semestar u Indiju, što je veoma zanimljivo. Možda netko ne bi to pomislio da, znači, naravno postoji Erasmus, ali postoji i odlazak u druge zemlje van Europske unije. Dakle, mobilnost je postojana. Tako je i moramo se pohvaliti da mi stvarno imamo iznimno veliki broj mogućnosti odlaska na mobilnost, ako ne najviše na sveučilištu. Nudimo velik broj zemalja u koji studenti mogu otići. Pored svega navedenog, vjerujem da vaše buduće potencijalne studente, mm-hmm, sadašnje maturante, zanimljiva činjenica da se vi nalazite skoro pa u centru grada, to je sveučilišna aleja, u blizini su vam svi sadržaji, uključujući dakle i menze. Na koji se vi, kolegice, hranite?
Pa naravno da u menzi filozofskog ponajviše, a jedno ako je gužva malo odemo na FSB, ali da, pozicija fakulteta je odlična, blizina tramvajskih, autobusnih stanica, znači menza ima i na fakultetu, ima još nekoliko menza u blizini samog fakulteta. Osim toga mislim da je jako bitno spomenuti što se tiče samog tog nekog studentskog života i našu knjižnicu, koja je najveća fakultetska knjižnica u Republici Hrvatskoj te druga najveća općenito u državi. Zaista se možemo pohvaliti s predivnom knjižnicom koja nudi 700 mjesta za učenje. Uvijek je nekako lijepa atmosfera tamo, dolaze i studenti sa drugih fakulteta kod nas učiti, tako da to je velik plus po meni. Za kraj, kratka poruka za maturante. Zašto bi trebali doći na Filozofski fakultet? Trebali bi doći na Filozofski fakultet zato što osim nekakvih teorijskih znanja koje će dobiti, Filozofski fakultet stvarno priprema osobu za kasniji život, da se zna snaći u tom svom nekakvom putu nakon samog studija, što smatram da je danas veoma bitno. Također ta naša dvopredmetnost je isto ono što nas čini posebnima, jer zapravo na kraju studija osoba dobi, ajmo reći, duplo zvanje, što samo može koristiti u daljnjem napretku. Eto, hvala vam puno. Molim. Hvala vama. Hvala vama.